A nakon pismenosti, kako je pravilno pisati neke riječi, kako nešto bi trebali izbjegavati, što ne, naravno, svi smo ljudi, svi griješimo, ali treba raditi na tim greškama. Nakon pismenosti odlazimo u jednu totalno drugačiju temu, odlazimo u sport, pričat ćemo o veslanju, točnije o veslačkom klubu Neptun, ima li noviteta, što se događa, ima li novih članova kluba, a naravno o tome ćemo razgovarati sa tajnikom kluba, gospodinom Marom Kapović. Gospodin Maro, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, evo, hvala na poziv u ovom prekrasnom ambijentu. Evo, imali smo prvi razgovor pismeno, sad idemo totalno drugu krajnost, sport. Evo, nova, ajmo reći, školska, studentska godina. Što se događa trenutno u klubu? Pa dobro ste rekli, znači, počela je nova školska i studentska godina i shodno tome, naravno, u Veslačkom klubu Neptun su počele sve aktivnosti. Jedno 20-ak dana, 8 mjeseca je naravno bila pauza, sve regate su bile završile i sad smo krenuli prije svega sa novom školom veslanja. Evo, ovom prilikom bi iskoristio sve dječake, djevojčice koji se odluče za veslanje, znači od 11-12 godina starosti pa dalje, da se slobodno dođu učlaniti u Veslački klub Neptun. Mi smo otvoreni svakim danom, ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak i petak, ujutro u 8, popodne u 5, a subote nedjeljom u 10 ujutro. Što se tiče samih aktivnosti, znači krenulo se je sa novim trenažnim procesom, odvojeno u dva turnusa, jedna je naravno škola veslanja koju nam vodi trener Lovro Čondrić. To su početnici koji uče one osnovu tehniku zaveslaja, upoznavanje sa sportom i sve skupa. A Pavo Bečić kao glavni trener priprema takmičare za novu veslačku sezonu. Iako ćemo sad kroz 10. mjesec imati određene aktivnosti kroz mini kup regate Dalmacije, jedna će nam biti u Metkoviću, a druga u Splitu. Evo, za možda dječicu, kao što ste rekli, 11-12 godina, odlučuju se išli bi neki sport, ne znaju još, ne mogu se odlučiti, koji, evo, što im veslanje nudi? Pa, veslanje im prije svega nudi jedan zdrav sport, sport koji će ih itekako pravilno, tako rečem, razviti, jer u veslanju nema nekih pokreta koji bi mogli dovesti do određenog, ne znam, ozljeđivanja ili, da Bože, još gorih problema. Sport koji je naravno na moru, na zraku jako puno, kad god se može mi veslamo ili pogružiti u rijeci Dubrovačkoj. Doduše vrlo amaterski sport, mi to volimo istaknuti, gdje je dosta studentska populacija se isto uključuje, ali vrlo atraktivan. I ono što je posebno zanimljivo, imamo jako puno i djevojca i dječaka, znači nije ono a priori samo muški sport. E, moram priznati, ovako javno ću reći, ja sam baš mislila da većinom idu dječaci, muškarci, da nemamo ženskih, znači imamo i ženskih. Imamo, uvijek smo imali. To od godine do godine varira u kojem omjeru, ali naravno imamo, posebno se to čak dolazi do izražaja kod studentskog veslanja, gdje smo nekad znali imati po dva studentska osmerca, studentica. Naravno, to je i timski sport, dok drugi veslaju, ako se ne varam, jedan usmjerava. Kormilar, zavisi o kojem se baš brodu u tom takmičarskom radi, jer imamo četverce sa kormilarom ili osmerac, koja je najbrža disciplina. Oni imaju kormilara i neophodno je, jeli, zbog brzine samoga broda, postižu se stvarno velike brzine kod ovih takmičarskih samih regata. A postoje, znači, dvije vrste veslanja, odnosno dvije tehnike veslanja, to je skul i rimen. Kad mi rečemo skul ili veslanje na pariće, znači da svaki veslač ima po dva vesla, to često naši gledatelji mogu vidjeti kad obični građani veslaju kroz svoje barke, veslaju s dva vesla, a ovo rimen veslanje kad svaki veslač ima po jedno veće, puno veće veslo, to je recimo taj četverac sa kormilarom i osmerac, gdje se, kažem, postižu jako, jako velike brzine. Kad počinju natjecanje, sad su naravno tek pripreme, zagrijavanja, regate u biti, regate ja se ispričavam. Ono što je nama najvažnije uvijek, to su svakako regate Kupa Dalmacije koje nam počnu već u veljači i traju negdje otprilike do srpnja svake godine. Između njih naravno imamo prvenstva države koja su podijeljena posebno za seniore, a posebno za juniore i kadete. Prvenstva države su uvijek na Jarunu, na veslačkoj stazi Jarun u Zagrebu, jer tamo je jedina, moram reći tako, prava ova označena staza gdje svaka ekipa ima baš bovama označenu svoju stazu. A između toga se događa jako puno drugih događanja. Evo, recimo sad u 10. mjestu ćemo imati tradicionalnu našu studentsku veslačku regatu Semper Primus osmeraca.
15.10. je planirana, ima već jako velik odaziv i to je ona poveznica i Veslačkog kluba Neptun i samog sveučilišta u Dubrovniku gdje je jako puno studentica i studenata bilo da su prije veslali kroz neke klubove pa sam Neptun se uključuju i veslaju posebno tim studentskim osmercima. Posebno i pohvalio veterane Veslačkog kluba Neptun koji evo sad... I to sam htjela pitati, ne bih ih izostavili. Krajem ovog mjeseca imamo već tradicionalnu veslački maraton u dužini od 32 km. Vesla se iz Vukovara do Iloka. Jedna izuzetno jako zahtjevna regata koja se vesla u čast naravno svih vukovarskih branitelja, civila, svih nestalih koji se i dan danas traže. I to je jedna lijepa veslačka manifestacija gdje se stvarno da zove cijela Hrvatska i šire. Ja s ponosom mogu reći od prvog dana kad je krenula ta regata, veterani Veslačkog kluba Neptun nastupaju na toj regati. 32 km, meni to i dalje ovako zvoni ta brojka u glavi, to nije nimalo, i sami ste rekli, lagan poduhvat. Koliko traju pripreme za tu regatu? Pa mi uvijek se volimo našaliti veterani, a i nije šala, kad završimo jednu regatu, automatski su počele pripreme za sljedeću godinu dana. Veterani dosta radi individualno, naravno mi se otprilike možda 20 dana prije okupimo u klubu, probamo malo smjerac, zaveslamo, naravno ne na tu dužinu, možda da gledatelje dočarat, to vam je otprilike da krenete iz Gruža i veslate do rta Grujna Mljetu, to je otprilike 32 km. Ta trka traje otprilike 2 sata, 2 sata i 15 minuta. Naravno, najbitnije je to izveslati, vrijeme izveslano je manje važno, važno je izveslati, kažem, postići to veliko odricanje, opet u čast našem gradu heroju Vukovaru. Posebno je to tamo ozračje, posebno je to događaj. S jedne strane vam ostaje Hrvatska, s druge strane čak je Vojvodina Srbija. Međutim, kažem, jedan veliki ponos uvijek vlada kada u Iloku prođemo ciljno ranino nakon eto 2 sata, 2 sata i 15 minuta neprestanog veslanja. Naravno, tu nije ni bitno ući prvi cilj, tu je bitno baš to dati jedan svoj dio sebe zapravo u toj regati. Upravo to i je što sami početak bio moto da se izvesla taj jedan veliki maraton, da eto veslači, bude i veslačica naravno, daju taj obol, nekakav svoj doprinos poštivanju te velike žrtve Vukovara. Ima li još nešto možda da vas nisam pitala, možda biste htjeli reći i napomenuti u vezi kluba? Pa naravno da ima, mi smo sad već počeli pomalo pripreme, naime Veslački klub Neptun je osnovan u siječnju 1923. godine i sljedeće godine će nam biti 100 godina kluba, na što smo posebno ponosni, 100 godina Neptuna, Neptuna koji eto nikad nije zamro sa aktivnošću, bilo je teških vremena. Prošli smo i drugi svjetski rat, ali uvijek je klub tu postojao, prije svega ovdje u Posatu, u gradu, 49. 50. preseljen prije svega na Lapacku obalu, onda u Lučicu 8 gdje smo i danas. I imamo dva velika cilja, jedno je ta proslava koja će se odvijati tokom cijele godine, želja nam je izdati, odnosno napraviti jedan reprint monografije koja je bila izdata povodom 85 godina kluba, želja napraviti jednu lijepu večeru Neptuna koja će biti pozvani svi zaslužni članovi. A isto tako pri kraju smo pri izdavanju, znači od grada Dubrovnika građevinske dozvole. Nije nepoznanica da veslači trenutno stvarno rade u teškim uvjetima, u hangaru koji stvarno nije primjeren za ovo vrijeme, za ova vremena koja su evo i pred nama. I ja vjerujem da ćemo sa dobijanjem građevinske dozvole i u dogovoru s gradom Dubrovnikom možda čak već krajem ove godine ili početkom sljedeće krenuti u rekonstrukciju hangara. Znači, evo sad toliko smo toga ste vi rekli, još ćemo se mi vidjeti dosta puta i kad se vratite naravno iz Slavonije, ali naravno i kad bude 100 godina. Gospar Maro, hvala vam puno što ste došli pa razgovarali o Veslačkom klubu. Evo, hvala i vama, hvala Libertas televiziji koja nas uvijek ovako lijepo prati i kažem, mislim da ćemo u nadolazećim mjesecima imati još puno toga lijepoga ispričati i o Veslačkom klubu Neptun i veslačima i veslačicama. Hvala vam. Hvala. Poštovane, dragi gledatelji i gledateljice, evo, čuli ste sve u Veslačkom klubu. Naravno, novi članovi se mogu javiti. Apsolutno, uvijek su dobro došli. Kažem, svaki dan od ponedjeljka do petka je hangar ujutro od 8 do 10 i popodne od 5 do 8 najveće otvoren. Svi zainteresirani, pa i oni stariji od 17-18 godina su dobro došli. Nek se upišu, provaju, mislim da će ostati u klubu, da će zavoljeti ove slanje. Evo, gospodin Maro Kapović, tajnik kluba, sve rekao, ja više nemam što za nadodati.